I u četvrtak 15. prosinca u zagrebačkom hotelu Sheraton održava se treća večer hrvatskih povratnika u organizaciji udruge Hrvatska uzdanica i Hrvatske matice iseljenika. S našim gošćama najavit ćemo ovaj susret povratnika, ali i vidjeti iz jednog živog svjedočenja odakle motiv iz Kanade vratiti se u Hrvatsku. Pa evo, Anita Kovačević je povratnica iz Kanade. Mississauga, blizu Toronta. Toronta, mjesta susreta, meeting place. I Matea Pandurić je tajnica humanitarne udruge Fra Mladen Hrkač i koordinatorica za jedno.hr. I gospođa Ivana Rora, voditeljica marketinga i članica Upravnog vijeća Hrvatske matice iseljenika. Dobro jutro i vama. Dobro nam došli. Evo, gospođo Rora, za početak, što ste pripremili za ovu večer hrvatskih povratnika? Evo, ja ću samo, prije nego što krenem sa ovim službenim dijelom programa, reći da Hrvatska uzdanica i Hrvatska matica iseljenika treći put organiziraju večer hrvatskih povratnika. Hrvatska uzdanica je udruga koja djeluje godinama, ona djeluje na kulturnim razinama, na razinama pomoći povratnicima u domovinu. Hrvatska matica iseljenika u 70 godina svoga rada povezuje domovinu hrvatske iseljenike. Naime, sutra u hotelu Sheraton u 19 sati očekuje večer povratnika. Imamo iznimno zanimljiv zabavni program. Imamo vis Gavrani, to su naši povratnici iz Australije. Imamo tamburaški sastav, imamo gosta iznenađenja. Sad malo da čujemo uživo. Vaši su roditelji otišli u Kanadu, rođeni ste u Kanadi. Jeste, tako je. Znači, moji roditelji su već davnih 70 i 60 i nekih godina otišli preko Montreala u stvari. Tamo su se susreli, ali inače su oni iz sela blizu Škabrenje, znači iz susjedna sela, tako da su se oni našli preko oceana. I tamo sam ja rođena i djeca su mi tu i oni su već druga generacija. Svi smo tu skupa, ja i dječica. I tražili su da govorite hrvatski doma? Jeste tako. U stvari, prva mi je pjesma bila Hrvatica, ja sam mala i te stvari. Kako sam pošla u školu, nisam ni znala engleski govoriti. I vi znate da postoji kanadski hrvatski? Yeah, of course. I mean, ide se u shoppingu, zovem na telefonu. Uzmi karu pa odi u shopping. Kada ste se vratili u Hrvatsku? Ima već sad 2 godine. Dok je korona još bila u Torontu, ja sam došla tu samo da sina vratim u stvari. On sad studira u Njemačkoj i reka, mom, ja se ne vraćam, a ja stvarno nisi ni ponio bundu, tako da ja sam za njim i onda su mi dvije kćerke, Bella i Luisa, otišli za njim. Tako da smo mi svi došli u potražnju da on se vrati, a u stvari smo toliko, uvijek smo voljeli Hrvatsku i kola i sve to radili tamo kao što mi u iseljeništvu radimo. Ja sam se bavila sa kulturom, povijest, studirala tu hrvatsku povijest i takve stvari. Tako da mi je uvijek srce vezano. Uvijek nosim kolajnu, hrvatsko srce oko vrata, da kažem svima kako je nama tu lijepo i kako mi željni da budemo u Hrvatskoj. Jer to nam je uvijek san, to je uvijek i nama bajka bila. Ja mislim da govorim sad nakon ovog nogometa. Vidjela sam Hamilton, Croatia, represent. Tamo su bili po kraj terena i onda sam bila jako oduševljena da smo uvijek tu kao dio Hrvatske i izvan Hrvatske. Mateo, osvrnimo se malo na humanitarnu svrhu večeri povratnika. Koji je cilj, što se događa, što se priprema? Evo, zahvaljujući organizatorima, vi smo već tradicionalno 3. godinu za redom uvijek prisutni sa humanitarnom akcijom. Ove godine ćemo upriličiti jednu humanitarnu tombolu, čija će svrha biti osiguravanje troškova za darove blagdanske i božićne za djecu koja, eto, i ovo blagdansko vrijeme, nažalost, provode u bolnicama. Osigurano će biti više od 500 darova, dakle pokrećemo sve u biti dječje odjele u gradu Zagrebu što se bolnica tiče i evo, Hrvati kao uvijek pokazuju veliko srce i sigurno taj događaj dobiva još jednu ovako cjelovitiju sliku i nešto konkretno dobro odmah na licu mjesta proizlazi iz njega. To su naravno donacije koje će se uputiti preko te tombole i evo, ovim putem bih zahvalila naravno i našim svim sponzorima koji su pomogli da i bogate nagrade za tu tombolu osiguramo, a to su evo 3 turistička aranžmana
koja znači, će netko moći osvojiti. Ali da se vratimo toj vječitoj temi iseljavanja, odlazak iz Hrvatske i nasuprot ovoga ideja da se ljudi i žele vratiti u Hrvatsku. U kontekstu večeri i povratnika, ovo je sada treća večer. Što možete reći na tu temu? Pa evo, zapravo povratak je ono što nas trenutačno najviše i zanima. I u Hrvatskoj uzdanici i u Hrvatskoj matici iseljenika prepoznali su potrebu ljudi koji se vrate u domovinu da se na neki način druže, da se susretnu. Evo, to i neki, uvijek velim i networking, da razmijene možda svoje probleme, ali isto tako i iskustva. Kako im je u domovini, što ih muči i na koji način, evo, mi možemo pomoći. Da li je to matica iseljenika ili proslijediti dalje našim kolegama koji se bave istom vrstom posla. Ali ono što uvijek obilježi te večeri povratnika je jedna snažna emocija. Jer hrvatsko iseljeništvo i Hrvati koji žive vani zapravo su snažna emocija i povratka u domovinu. I kada dođu, ta emocija i dalje ostaje. Oni na jedan poseban način, evo to uvijek istaknem, na jedan poseban način vole i doživljavaju svoju domovinu. Koliko će biti povratnika na ovoj večeri? Koliko ih je bilo prijašnjih godina? Prijašnjih godina smo imali oko 300. Ove večeri sad smo na nekih 200. Evo pozivam još danas. Dakle, otvorene su prijave. Tko želi doći, može se prijaviti. Ako utipkaju Hrvatska uzdanica ili Hrvatska matica iseljenika, dobit će odmah informaciju gdje se mogu javiti. Naime, utakmica dosta naših povratnika je u Kataru, otišli su, pa ćemo sad vidjeti. Evo, neki su mislili ostati, da li će danas tijekom dana biti još prijava, ali tu je ta negdje neka brojka 300 do 350 povratnika koji se jave svake godine. Moram reći da nas je korona bila usporila, jer ovo je prva večer nakon korone, pa evo, organizirali smo je sa, ja se usudim reći, puno uspjeha. Lako je reći želim se vratiti, ali trebate tu organizirati život. Kako ste se zaposlili, kako ste, mislim, i prihodi, financije, vi ste došli iz jednog drugog svijeta. Kako vidite Hrvatsku sada? Hrvatska je sada meni strašno interesantna. Ja sam htjela se vratiti još za vrijeme 90-ih godina kad je bilo ono treće mjesto i budemo još to osvojili. I tada mi nije bilo moguće, onako nekako, tek sam bila magistrirala i odlučila da se vratim baš ono gdje mi je ono sigurnije, ajmo reći. I puno ljudi to pitaju kako se organiziraš. Moraš imati strašnu želju da tu nekako se izboriš. Nisam ja dolazila, imam obitelj, obiljnu i krasnu, ali teže je naći posao ipak. Zahvaljujem se kolegama na Algebri, tamo sam se zaposlila i strašno su prihvatljivi i podupiru i EU projekte, s time se bavim. S time da isto volim i držati kulturu i sport, strastveno imam ljubav za košarku, to sam igrala, plivanje. Tako da moraš nekako sebi zaokružiti neki jako lijepi način života, ali što je meni interesantno, da ja ono što sam doživljavala kao dijete kroz kola i sve te regije i dijalekte, to svugdje sada u jednom krasnom gradu što je Zagreb i inače mi živim onako što sam htjela, a sad malo kasnije i kroz moju djecu doživljavam kako i oni se upućuju to. Pa evo, dosta smo toga doznali. Sretno u organizaciji ove večeri, sretno svima onima koji se odluče vratiti u Hrvatsku i vama hvala na ovom svjedočenju i do neke druge prigode. Lijepo vas pozivam. I dobar provod vam zajednički želimo. Hvala na gostovanju.